Vani je ovakvo vrijeme, a vi već žudite za nečim zelenim i svježim. U današnjem videu ću vam pokazati kako možemo uzgojiti super hranu u vlastitoj kuhinji u jako kratko vrijeme. Radi se o klicama i mikrobilju, odnosno mogli bi reći klijancima. U dućanu, ako ju uspijemo pronaći, nose paprenu cijenu, a uistinu nema potrebe, jer je uzgoj izrazito jednostavan. A na kraju ću vam dati još jednu zanimljivu ideju. Na samom početku, uzgoj klica i mikrobilja počinje jednako. Moramo pripremiti sjeme biljne vrste koju želimo uzgajati. Kada uzgajamo klice, konzumiramo i sjemenku. Tako da moramo paziti kakve je kvalitete. Odnosno, ona mora biti prehrambene kvalitete. Ne možemo uzeti samo obično sjeme za sijanje povrća, jer iako ovako na njemu piše da nije tretirano, možda i nije, no ne možemo biti sigurni u njegovu mikrobiološku sigurnost. Odnosno, s obzirom da nije namijenjeno za ljudsku prehranu, ne možemo biti sigurni da na njemu nema nepoželjnih bakterija. Odmah nam na onda padne, pa hajdemo onda uzeti neko sjeme za kuhanje. To je za ljudsku prehranu. Da, no opet najčešće nema klijavost. Ili je toplinski tretirano, ili je sjeme oljupano, klica otklonjena. Pa ne možemo računati na klijavost. Ne kažem da neće nikako klijati, no ta mogućnost postoji. Treća i najsigurnija opcija nam je da kupimo posebno sjeme za naklijavanje klica. Što uzgajati? Ja ću vam dati malu tablicu ovdje pa si možete pauzirati i pogledati. No uglavnom se radi o vlastitim željama i ukusima. Vidjet ćete već što vam se sviđa. Neke biljne vrste ne vole da ih se preokreće kada rastu i imaju nježnije stabljike i sitnije listiće, pa su pogodniji za mikrobilje. A grahorice i biljke koje imaju veće sjemenke i deblju klicu su pogodnije za uzgoj klica. Ja sam odabrala leću za klice, a rikolu za mikrobilje. Prvo ćemo staviti sjemenke u staklenku i preliti hladnom vodom. Ostaviti stajati preko noći, baš kao da namačete grah za kuhanje. Sljedeći dan ćemo primijetiti da je sjemenka upila vodu i nabubrila. Za uzgoj klica nam treba samo jedna najobičnija čista staklenka i cjedilo. Ima za kupiti i staklenke sa posebnim mrežastim poklopcem, no za početak vam to uopće nije potrebno. Sjemenke ćemo samo ocijediti i isprati čistom vodom, a zatim ponovno dobro ocijediti. Uvijek moramo dobro ocijediti, jer nije dobro da sjede u vodi. Počet će se kvariti. Bilo bi dobro staviti gazu ili neku mrežicu na vrh, kako nam ne bi upale mušice ili insekti, mada u zimsko vrijeme je to manja vjerojatnost. Zatim svaki dan ponovimo ispiranje i cijeđenje 3 puta. To činimo zato da jednako navlažimo svaku sjemenku, ali još bitnije kako ne bi imali ustajalu vodu i da nam se ne razvijaju bakterije. Staklenku treba držati na umjereno toplome, ne blizu izvora topline. Nije ju potrebno držati na prozoru. Obična dnevna svjetlost će biti sasvim dovoljna za klijanje. Prvi se dan malo toga događa, ali drugi dan već možemo vidjeti kako klice izbijaju. To naravno ovisi o odabranoj vrsti. Neke biljke klijaju brže, a neke sporije. 4. dan korijenčići su dugački već 1-2 cm i počinje izbijati stabljika. Zanimljivo je kako se i miris mijenja. Prvih dana je miris leće, a sad već poprima miris zelenog bilja, poput salate. I evo, 5. i 6. dan klice su sasvim razvijene, a kotiledoni poprimaju zelenu boju. Ovo je savršen trenutak za konzumaciju. Stavimo u hladnjak kako bi produžili trajanje. I u hladnjaku mogu biti sigurno tjedan dana. Prije konzumacije operite kako i bilo koju listnatu salatu. I kao i uvijek vodite se njuhom i vidom i nemojte jesti ako vam se čini da su se počele razvijati plijesni. A klice možemo stvarno na različite načine konzumirati. Dodavati u variva, pirjano povrće, recimo vok, no najbolje bi bilo u svježem obliku poput ove salate. Klice su stvarno dar iz prirode. Sjemenka koja se sprema rasti priprema svoje nutrijente u oblicima koji su lako dostupni klici. Puni enzima, lako probavljivi, povećana količina vitamina i antioksidansa. Na nama je samo da to iskoristimo. Sljedeće ćemo uzgojiti mikrobilje. Opet, imamo namočeno sjeme. Možemo uzgajati na 2 načina, sa zemljom i bez. Svaki pristup ima svoje prednosti, a ja ću vam pokazati oba. Za onaj sa zemljom naravno pripremimo zemlju. Napunimo neku plitku, a široku posudu. Bilo bi dobro da ima otvore za drenažu, no nije sasvim nužno. Uzmemo zemlju za cvijeće srednje dobre kvalitete.
Nemojte zemlju iz vrta jer sadrži glinu i previše će se sabiti pri zaljevanju, a i probudit ćete sav mini svijet koji će krenut puzati po toploj kuhinji. Zemlju pritisnemo, a zatim u tankom sloju rasporedimo sjeme. Ovo sjeme rikole ima želatinozni sloj što je vrlo zanimljivo. Ne moramo odmah zalijevati, već samo stavimo pokrov kako bi spriječili isušivanje. A za uzgoj bez zemlje uzmemo neki plitki tanjur i na njega stavimo najbolje vatu, no može i kuhinjski ubrus ili WC papir. Rasporedimo sjemenke ravnomjerno i ne predebelo, a zatim oprezno zalijemo jer je papir potpuno suh. Također pokrijemo i stavimo na umjereno toplo. Isprva ne mora biti na prozoru sve dok ne razvije listiće. Za 2 dana ili kada primijetimo da se počne polako zeleniti, moramo svakako otkriti i staviti na izvor svjetlosti, kako se biljčice ne bi izdužile. Zalijevamo po potrebi. Nakon 4 do 5 dana biljčice su već prave veličine i mogli bi ih konzumirati, no isto tako ih možemo ostaviti još rasti. Iako i jedan i drugi način imaju svojih prednosti, ja više volim uzgoj u zemlji. Uzgoj bez zemlje je na neki način čišći, no malo osjetljiviji. Biljčice se lakše mogu presušiti, pa moramo više na njih paziti. I gledajte ovu zanimljivost. 3. 4. dan se čini da biljke na papiru bolje napreduju. To je zato što se ne bave probijanjem korijenja kroz zemlju i imaju vodu lakše dostupnu, dok se ove u zemlji zakorjenjuju i stoga malo kasne. No kasnije im je to prednost, jer već nakon 5 dana one bez zemlje stagniraju i ako ih ne bi konzumirali, krenuli bi se sušiti i propadati. A ove u zemlji samo nastavljaju rasti, pa ih tako imamo puno duže svježe. Mikrobilje čuvamo na prozoru dok ga ne trebamo i možemo ga dodavati u sve. Salate, posipavati po juhama, po krumpiru, u sendviče, gdje god mislite da paše. Samo odrežite škaricama i spremno je. A za kraj još jedna ideja. Uzmite luk, a osobito ako je već krenuo rasti. Jednostavno ga posadite u lonac sa zemljom. Zalijte ga i samo ga stavite na prozor. Nakon 2 tjedna će već biti spreman za jelo, a za 3 će biti prave veličine. Nije loše za nešto što bi se inače pokvarilo u smočnici. Da li i vi uzgajate nešto na kuhinskom prozoru tijekom zime? Pišite mi u komentarima. I vidimo se u sljedećem videu.